Do kraja ove lekcije čitat ćete nova korejska slova. Bez pamćenja. Idemo. Zapamtite tajnu hangula, svako slovo je oblikovano kao vaša usta kada ga izgovarate. Evo slova. 치, Zvuči kao čv, to je aspirirani, sa jakim povjetarcem. Sada dodajte samoglasnik i slušajte. 차, 초, Evo slova. 히읗, Zvuči kao kv, to je aspirirani, sa jakim povjetarcem. Sada dodajte samoglasnik i slušajte. 가, 코, Evo slova. 티읗, Zvuči kao tv, to je aspirirani, sa jakim povjetarcem. Sada dodajte samoglasnik i slušajte. 타, 토, Evo slova. 피읗, Zvuči kao pevi, to je aspirirani, sa jakim povjetarcem. Sada dodajte samoglasnik i slušajte. 파, 포, Evo slova. 히읗, Zvuči kao hati, to je blagi ha iz grla. Sada dodajte samoglasnik i slušajte. 하, 호, Spojite suglasnik i samoglasnik i dobijate slog. Kao kockice za gradnju. 차, 초, 가, Vaša je tura. Pročitajte ovo naglas. Pauzirajte ako vam je potrebno. 차, 초, 가, Neverovatno. Upravo ste naučili 5 suglasnika. Već možete čitati više korejskog nego jučer. Sada to zadržite. Idite na korean.yasom.com besplatna praksa, bez prijave. Link je ispod.